Ja sam Ivona, a ja sam Ivana. A, a vi, vi slušate i sve. Evo nas u jednom novom izdanju, u ovoj epizodi, danas kao što se iz naslova vidi, pričamo o jednoj trenutno vrlo aktualnoj seriji, a to je Wednesday. Naime, ja nisam gledala tu epizodu kad je izašla tu seriju. Epizodu. Nisam gledala tu seriju kad je izašla uh, već me Ivana me nekako nagovorila kao ajmo pogledat seriju, ajde pogledaj, ajde pogledaj. I svidjela mi se. Mogu reći da mi se stvarno svidjelo. Mislim da se trebalo malo samo pogurat jer znam da Ivona vam baš ne voli ove serije koje su ultra popularne i čim ovaj je tako nešto nahajpano ona vam odmah odustane, ustane. Pa sam je morala malo nagovoriti da pogleda jer stvarno je i meni se isto svidjela serija. Uh, ta prva sezona koja je izašla ima negdje osam epizoda mislim. I ovaj, stvarno je zanimljiva. Zanimljivo su napravili tu nekakvu uh, napravili su dobar spin-off filma obitelje Adams. Tako da Mislim da za sve one koji nisu pogledali, nećemo baš puno spojlat seriju, mm -hmm. um, jer onda ne bi bilo zanimljivo ju gledat ali ćemo malo evo, popričati o nekim sličnostima, razlikama između te serije i filma, koliko je vjerodostojno napravljena, um, ne znam i ono što nam se svidjelo u toj seriji, pa evo, ako vam se sviđa to što čujete... <laughs> Nastavite nas da, da. nastavite ovaj nas s našim preporukama. Uh -huh. Da, by the way, Ovo nam je prvi video zapravo koji ćemo snimiti. I koji, koji ima zapravo i video zapis Tako da. Prvi da vidite se... naša lijepa lica. Da, prvi puta ovaj, snimamo i to. Tako da. Uh, da, nadam se da ćemo i u ostalim epizodama krenuti snimati sa, i sa videozapisom. Mislim da je zapravo ovo jedna od najpopularnijih serija do sad koja je izašla na Netflixu. Uh, mislim da su zapravo i premašili um, onu seriju Stranger Things. Uh, nisam evo sigurna, ali mislim da su zapravo i njih nekako nadmašili. Uh, vidjela sam da je Netflix potvrdio i da će biti druga sezona napravljena baš upravo zbog tog velikog uspjeha serije. Uh, tako da, ne znam, ovo, ja se nadam da će ta druga sezona doći nekako što prije da je možemo pogledat. Um, prva epizoda je izašla 23. studenog. Um, zanimljivo mi je zavidjeti da su uspjeli dobiti toliko dobar feedback i da su rekreirali zapravo toliko dobro taj film da nije bilo nekakvih negativnih e, komentara na tu seriju i da su je nekako ponovo oživjeli i modernizirali tako da mislim da i po tome zapravo e, upravo zbog tog dobila tako veliku popularnost ta serija da slažem se definitivno se slažem mislim meni je onako kao što si sama spomenula, teško me nekako nagovoriti na te vrlo popularne serije, ali kad sam skočila u tu nekako prvu epizodu, sama ona prva, ajmo reći, jedna od prvih scena sa onim bazenom i piranama, to ga imao trailer, zato sam, trailer sam <laughs> svojena, sa piranama, me nekako, nekako me skroz me baš ono uvukla u cijelu tu radnju i bilo mi je čak i u toj prvi epizodi bilo mi je onako teško stati odmah na početku. Što mi je onako baš zanimljivo da rijetko kad nađem tako neku seriju koju mi onako baš teško mi je ispustiti. Uh, kad sam pričala ovako sa kolegama na poslu i ostalo, čula sam baš jako njih, uh, jako puno njih je spomenulo da na primjer nije očekivalo toliko puno od serije je kao što si reka, spin-off na nekog original film, Nekako već ispričanu priču. Očekivalo se, jako puno ljudi sam čula da je očekivalo da će biti onako, ne znam, cringe, da će biti ono baš ono tinejdžersko, ali nekako kako te uvuče u tu priču, ja sam čak na par trenutaka ono, zaboraviš uopće da su to tinejdžeri, da su oni idu u školu i takve nekakve stvari. Onako skroz i nekako, sam svoj svijet ne mogu ga jednostavno objasniti na nekako drugačiji način. Da, da. E, zato sam baš i spomenula da je e, zanimljivo kako je pozitivan taj feedback, zapravo reakcija svih onih koji su gledali, jer mislim da većina nas je gledala možda nekad davno na televizoru filmove obitelji Adams i mislim da i mislim da upravo i zbog je nekako bilo skeptično da li će se to ljudima svidjeti ili ne. Uh, također mi je jako i zanimljivo zapravo i likovi koji su sami predstavljeni u seriji. Uh, Na primjer, glavna glumica, uh, Jenna Ortega, ona je zapravo jako dobro uh, nekako utjelovila taj lik. Mm, jako, jako uh, dobro, da. da. Uh, mislim da je upravo i zbog toga uh, onaj famozan ples koji je bio uh, u samom filmu, Mislim da je upravo i zbog toga nekako postigao popularnost. Um, naravno, nakon toga odmah su svi na TikToku krenuli plesati taj ples, um, rekreirati uh, i sam outfit, odnosno izgled te glumice, jer stvarno je ovo, mislim, meni je super bilo zapravo i ti likovi koji su fenomenalno napravljeni, zapravo našli su odlične glumce za te likove. Da, da, da. I bilo mi jako zanimljivo baš kad si spomenula taj ples da je Lady Gaga sama rekreirala taj ples na TikToku. Da, e, bilo mi je zanimljivo. Čin, ne znam zapravo ne znam ni tko je pokrenuo taj trend da se pleše na pjesmu Lady Gage, a ne na pjesmu ona koja je predstavljena u filmu. Tako da i to mi je isto bilo baš ono zanimljivo. Ne znam, da, ja, da. jesi to pohvatala? I ovaj, zanimljivo mi je bilo zapravo da je Um, ne znam evo za sve one koji nisu možda znali, uh, ako ste gledali seriju, uh, zapravo glumica, odnosno Kristina Richie, ona je zapravo glumila u original filmovima i glumila je Wednesday, tako da mi je bilo isto i super što su i nju nekako uključili u ovu nekako moderni moderniziranu verziju uh, tog filma, odnosno u tu seriju, da su uključili u nekom, ajmo reći, um, e, obliku, odnosno ona je bila u seriji, ako se ne varam, profesorica, e, koja je zapravo i komunicirala dosta sa Wednesday, tako da to mi je evo, isto bilo jako zanimljivo za vidjet. Da, vidiš, ja uopće to nisam znala, to mi je baš onako zanimljiva činjenica koja sam eto sad saznala o tebe. Da. Baš mi to ono spora skroz. Baš sam sad, kad smo pričala o tome, pogledala sam njezine slike, znam točno ko, ko glumi. Tako da, da mi, je da. Ono... Uh, tako da ono stvarno evo uh, same pohvale za seriju uh, htjela sam isto i reći da uh, baš nakon što sam pogledala seriju sam željela ponovno pogledati filmove jer mi je nekako uh, bilo kao ono želim vidjet koliko su zapravo dobro uh, uspjeli nekako napraviti e, tu seriju odnosno da nisu nekako oduzeli sve ono iz filma što je u originalu bilo mm -hmm. i stvarno evo, mislim i serija i filmovi su mi odlični baš mi se ono sviđa mislim da za sve one koji nisu pogledali ni film ni seriju tople preporuke da pogledate mislim da se nećete razočarati da, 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 ja na primjer to nisam uopće neki rich, fanatik uh, tih sci-fi Uh, fantazija ovaj, i baš mi se, baš mi se svidjela serija onako. Priča je totalno, me, ja to nisam sam primjer gledala film, pa mi je priča mi je totalno onako bila neočekivana, jako uh, dobro ispričana, modernizirana. Vidjela sam da ima onako ima, uh, um, imaju pametne telefone. Ovaj, uh, tako da ono, ne znam, skroz mi onako privukla me od samog početka i nekako Čini mi se e, relevantna ono, za sadašnje vrijeme. Znam da je film, ima već neko vrijeme od kad je film izašao, tako da baš je super da su napravili takav spin-off da, ono, da se svi nekako mogu, mogu naći u njemu. Da, ne znam. da. E, mislim da je zapravo i nekako e, uvijek dobra tematika ta koja će privući dosta ajmo reći, mlađe publike zapravo ta tematika tih tinejdžera, te dobi nekakve, jer kao što si sama spomenula na početku eh, oni su još uvijek nekako u školi još uvijek je ta cijela tematika ono, škola, prijatelji, problemi eh, i onda se tu javlja nešto potpuno suprotno svemu tome što smo navikli gledat a to su nekakve eh, možda bizarne, čudne scene koje ona radi eh, nekakva ubojstva i slično, tako da mislim da je zapravo zanimljivo za vidjeti spoj tog, tog dvoje. Da, da, da. Ja isto, na primjer, jedna zanimljivost iz toga koja, koji su uključili u film je sam pojam terapije, odnosno odlaska na psihoterapiju, što mi je onako isto jako, jako zanimljivo da su ovaj, i onako uklome još više u, u to. Nekako, za mene, eto, koja ni, ne volim taj, ajmo reći, sci-fi, fantaziju toliko, taj nekako spoj realnosti i fiktivnog mi je baš, baš su ga dobro nekako napravili. Da, Ova, se. Da, i zanimljivo mi je jako da je, na primjer, dosta često znamo, naći tako neke dobre serije koje na kraju ne završe tako dobro i razočaramo se. Znači, ovaj kraj kakav je... Znači, neočekivan, ali u pozitivnom smislu. Da, da. Mislim da je zapravo i zanimljivo kako su održali um, taj nekakav, tu, mislim da je zanimljivo kako su održali tu original verziju toga da njihova obitelj koliko god da se možda u nekim stvarima ne slaže, da je opet tu nekako zajedništvo. I zanimljivo mi je da su i u seriji zapravo pokušali prikazati to na takav način ovaj, i da su ubacili opet nekih drugih modernijih elemenata, možda nekakve nove stvari. Mislim, ne želim ovaj, sad spojlati, ne želim ništa govoriti uh, iz same serije, ali evo svakako za sve one kojima, kojima, ovo možda zvuči zanimljivo, pogledajte i možda pogledajte prvu epizodu pa vidite da li vam se sviđa, možda će vas seo isto koji vonu nekako privući, i uvući da nastavite da, da. dalje gledati. Ovaj mislim da bi druga sezona trebala uskoro biti odnosno trebala bi se krenuti snimat, tako da evo možemo očekivati tu drugu sezonu vrlo brzo. Da, navodno vidjela sam ovaj nekakve ono spekulacije <laughs> kako drugačije to nega pa, vidjela sam neka kao predviđanja, ovaj uh, na internetu i nekako svi, se, svi nekako očeki, očekuju sljedeću sezonu koja je, kao što se potvrđena već da će izaći negdje sredinom 2024. godine što nije čak u, toliko da, dugo pa, začalje. Tako je ubrzo. <laughs> da, nije uopće toliko dugo za čekanje. E, ne znam, za tebe, ali htjela sam spomenuti: meni jedan od najdražih, ako ne najdražih, ako ne najdraži lik u, cijel u cijeloj toj seriji je ona ru ruka. Da. <laughs> znači to je tako nekakav je. sporedni lik, ali nekako ja vjerujem da bez toga lika priča jednostavno ne bi bila jednaka. Da, da. Zanimljivo je zavidjeti da postoje i one kao iza scena snimke koje zapravo pokazuju tog glumca koji e, s tom rukom onako je obučen sav u onu zelenu nekakvu <laughs> u nekakvo zeleno odijelo i gdje je zapravo ta njegova ruka onako u samom središtu e, tako da i super mi je što su to ostavili iz, same izvo, iz samog izvornog filma e, da su i to nekako ubacili u seriju jer ne bi nekako bilo isto bez tog <laughs> da nekako koliko puta sam ono, ne, jednostavno ne znaš što očekuješ. To je jedan onako od likova od kojih jednostavno ne znaš što bi mogao očekivati. Jer, ono, da. da. baš mi je to ono, skroz, skroz zanimljivo. I vidjela sam, kad smo već ono, spomenuli malo prije TikTok, vidjela sam da jako puno ljudi kao pokušava rekreirati tu kao ruku u svojim TikTokovima, pa kao ono, nešto dolazi kao na glavu i takve stvari. To mi je bilo isto zanimljivo Da. Vidjeti, da baš onako ta sama serija ono popularnosti je uhvatila maha ono na svim platformama ajmo reći da, zanimljivo mi je evo, da još nešto spomenem. Zanimljivo mi je kako je zapravo taj glumac koji glumi tu ruku. zapravo on vam je, kak se kaže? Čarobnjak. Da, mađioničar. Ka Čarobnjak! <laughs> <sam> reći... <laughs> Uh, uh, uglavnom, htjela sam reći da je zapravo taj glumac koji glumi tu ruku uh, u stvarnom životu još pored glume. Zapravo on je i mađioničar, uh, tako da je zanimljivo, možete i pogledati na njegovom Instagram profilu, uh, dosta tih nekako uh, svojih stvari i predstavljanja zapravo uh, pokušava uh, fokusirati na tu ruku koja je postala toliko popularna. Uh, tako da ono, evo, to je još jedna zanimljivost o njemu. Vidjela sam i da je izašao mm, kao, neki ono announcement za uh, drugu sezonu uh, i stavili su tu baš novu tu pjesmu sa TikToka koja je postala popularna s tim plesom. Tako da, ono, stvarno, baš očekujem tu, jedva čekam tu drugu sezonu. Da, mislim, mislim da će u ovoj drugoj sezoni, barem se nadam, da će biti još i zanimljivija nekako od ove prve sezone, sad kad su već očekivanja tako velika. Tako da ne znam, evo, vidjet ćemo još do druge sezone, pa ćemo vam javiti kakva nam je i druga sezona ako izađe ubrzo. Ukoliko je neko od vas već gledao seriju ili možda će pogledat seriju nakon evo što smo mi malo popričale o njoj, naravno javite nam svoja iskustva, nas se evo, baš zanima što vi mislite o seriji, da li vam se svidjela možda ako vam se nije svidjela, zašto se nije svidjela baš što vam je tu smetalo i ne znam evo, to bi bilo to. E, na što sam skužila? Skužila sam da imaš, da si ti u bojama Wednesday imaš kad crno, crno bijelu majicu. stvarno? Da. E, ali... <laughs> onaj, kak se zove. da onaj... si zem... <laughs> onaj, brato od, od, onoga. <laughs> što ima tu crno, bijelu majicu. A... Čekaj. <laughs> to bilo to. Do slušanja i... I Pa! pa.